Politički direktori zemalja članica Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira danas i sutra razmatraju trenutnu situaciju u našoj zemlji. Današnja tema sastanka je naravno sveukupna situacija u našoj zemlji s fokusom na neformiranje vlasti na državnom nivou. Za sutra je planiran sastanak članova Vijeća za provedbu mira sa članovima zajedničkog kolegija Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine s kojima će također raspravljati o radu najvišeg zakonodavnog tijela u našoj državi. Podsjećamo, međunarodna zajednica je već ranije nekoliko puta upozoravala na činjenicu da vlast u našoj zemlji još uvijek nije formirana, te da je neophodno osigurati uspostavu vlasti na svim nivoima kako bi se moglo krenuti dalje na putu ka Evropskoj uniji. Osim toga, da još kažemo da je povodom sjednice PIK-a u našu zemlju doputovao zamjenik pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, Matthew Palmer. Za ovo javljanje toliko. Studio